ženskim vokalima, sada je vrijeme za one muške vokale. Imamo dva dečka. Prvi nam na pozornicu dolazi Dario Vilić. Dario, vjerujem, se poznajete iz nekih drugih natjecanja, on je bio na Zvjezdicama. Dario će nam se danas predstaviti pjesmom Parnoga Valjka Dođi. Sada ga moram pitati, Dario, evo, svjetski Star Wars i možda ovako paralela sa Zvjezdicama. Imaš li ovdje tremu kao što je možda bila tamo ili treme nije nigdje bilo? Pa, i tamo sam imala tremu, ali tu je manje. Tu je ipak nešto manje. Što kažeš za natjecatelje do sada? Kako je konkurencija? Odlično. Odlična je konkurencija. Eto, čućemo Darija, zaplješćite mu još jednom i slušamo Dođi.
Borisa Ciglanečkog, Mila Krilanovića i Igora Štimca na našoj pozornici ovdje u Narodnom sveučilištu Sesvete. Biramo najbolji glas Sesveta, najbolji star voice. Martina, je li teško? Naravno da je teško, doduše lakše je vama na pozornicu zove tri mušketira u crnome koji ovako sjajno spašavaju stvari kad malo pobjegne tu i tamo koja doba. Tako da služili su dečki i dodatni pljeta. Apsolutno. Jako mi je drago da je Dario s nama i da zapravo nakon sjajnog iskustva koje ima u Zvijezdicama pokazuje koliko je svaki nastup važan, podjednako važan. I svaki taj moment nove utakmice u nogama koje stječemo nas čini zapravo bogatijima za još jedno iskustvo, bogatijima za spoznaju da svaki nastup nosi svojevrsna iznenađenja. Naime, emocije je teško kontrolirati, a čim ne kontroliramo emocije, onda i glas pobjegne tu i tamo. Međutim, Dario ima toliko jedan fantastičan, snažan vokal u visinama koji toliko pljeni njegovo, kad već spominjem utakmice u nogama, iskustvo javnog scenskog nastupa se itekako vidi i u držanju, i u ponašanju, i općenito u toj karizmi koju širi. Da li baš ovu pjesmu treba danas prezentirati, da li ju baš dovoljno dugo spremao, ne znam, ali znam i sigurna sam da bih bila više nego oduševljena da dođu u Huseni Tomičić. Hvala. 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 Hvala